Kako rastu djeca? Kako rastu djeca? Kao vrbe iz vode, kao u livadi trava, djeca rastu iz nogavica i rukava. Kako trče djeca? Kao kozlići, kao leptiri, kao brza voda, dijete radije trči nego da hoda. Kako plivaju djeca? Kao delfini, kao papuče, kao lađe, već kako se koje dijete snađe. A kako zaore djeca? Kao čavke, kao pokvareni motori, kao pčele, bilo da se ljute, bilo da se vesele. Kako se igraju djeca? Pa kao djeca. Djeca se igraju toliko igara da ne bi stalo ni u 5 ambara. Kako se peru djeca? Kao patke, kao jegulje, kao mačke pred kišu. Okupana djeca na proljeće mirišu. A kako spavaju djeca? Kao mačići u košari, kao sjence mlade i slatko, slatko, slađe od čokolade.